Kao što sam i najavila, u studiju mi se pridružio Radimir Čačić. Dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, hvala pozdrav. Gospodine Čačić, evo, jučer nam premijer iz Karlovca poručuje da je njegova vlada nas dovela do toga da smo jedna od 15 najrazvijenijih zemalja. Doduše, ne znam točno, misli na Evropsku uniju, pretpostavljam, ne znam na što točno misli, i da za 7 godina će obitelji itekako vagati isplati li im se otići ili ostati, pa molim vas komentar na to. Za koliko godina? 7. Dobro. Možda je to neka biblijska simbolika. Ne, ovako, mislim. Zašto ne sedam? Znam šta je htio reći. Dobro, nema veze, ali idemo prvo na ovih 15, razvijenih, zemalja, najrazvijenijih zemalja. Jednostavno, vidite li ne vi postoji taj kriterij? Ništa gdje smo mi u 15 najrazvijenijih. Ne? Dakle, nismo u 15 najrazvijenijih. Jesmo na Balkanu, evo. Sve pa skupa. Nema 15 zemalja. Sve skupa ćemo skupiti 7-8, pa ćemo mi biti u 15. Ne može biti, jer nema 15. Da, to je bedastoća koja vjerojatno ni sam nije znao točno što je htio reći, ali takva vrsta nebuloza je već prosipana u javnosti i Kolinda je bila poznata po tome, ne? Kako ćemo mi biti 8000... najrazvijeniji na svijetu, najkraće mogućem roku i tako dalje. Ali što se to dogodi? Dajte mi objasnite, što se dogodi ljudima? Znam, to je mala blokada o svijesti, tako učinilo mu se. Je li to zato što je netko bude previše, dobro, to nije bilo sa gospođom Kitarović, ali je li to bude da je netko previše na vlasti pa jednostavno možda ne vidi realno ili ima taj wishful thinking ili pa o čemu to, se to radi? Naravno, vrlo često, ali kod Plenkovića uopće ne mogu obrazložiti šta je htio reći, ne može ni on, neka neko pita. Statistika je neumoljiva, plaće su na 40%. Ma ne treba ti uopće govoriti, mislim, stvari su potpuno jasne. Ne znam, možda je trebalo, cijene su na razini Evropske unije, plaće su... Pa ja ću vam odmah sad na pamet broj 20 zemalja koje su... Ma, mislim, to nije uopće tema, ne? Mi u Evropi ne možemo konkurirati, mi ćemo biti sretni kad se približimo prosjek u Europe, a sad smo negdje tu gdje jesmo, približavamo se na 70% ne, prosjeka, ne visoko razvijenih zemalja, ali ovaj drugi dio rečenice, ovo drugo što ste rekli, da će u okviru 7 godina, ne znam zašto je on smislio 7, ne, ali ok, ne, u okviru 7 godina Hrvati vagati da li se isplati otići iz zemlje ili ne, to je apsolutno moguće i realno, ne. To je moguće, samo kad bi bila malo propulzivnija politika, sa više reformi, snažnija, projektno orijentirana, svako ne ova koja je politika Plenkovićeve vlade u zadnja dva mandata, koja je takva troma, aljkava, šta voda donese, kud nas Evropa uputi i tako, jel? Mi se približavamo, mi negdje otprilike sa još dizanjem prosjeka plaća za otprilike 300 eura, recimo, neće imati nikakvog racionalnog smisla odlaziti iz zemlje. Radne snage imati nećemo, da se razumijemo. Mjeri se po kupnoj moći, uvijek se mjeri po kupnoj moći, a ne, naravno, po nominalnom iznosu per capita BDP-a. To sam upravo htjela reći. Ali... I treće, kad ste vi doma, kad se možete osloniti na roditelje, na baka servis. Iako toga ima sve manje i manje. Molim? Pa mislim, toga ima sve manje i manje. To je normalno sve manje i manje. Jednostavno, društvo ide u tom smjeru. Ne? Ali samo da vas pitam nešto kad smo kod dizanja plaća, a plaće nam jesu znatno niže nego u razvijenim zemljama. Ja mislim, pa me vi slobodno ispravite, je li samo bitna kolika nam je plaća ili koliko mi od te plaće trošimo na puko preživljavanje, hranu i režije. Dakle, ono što prosječi hrvatski građanin potroši kad poplaća režije i na hranu, malo mu ostane za kulturno i duhovno uzdizanje, putovanja i kvalitetne trenutke. Jedan prosječni hrvatski umirovljenik troši pola svih, cijele svoje mirovine na puko osnovno preživljavanje. Ne? Mislim, sad je više s ovim cijenama, ali da. Da. Mislim, imate mirovinu 3000 kuna, pa što vam ostaje? Sve je jasno, ne? Da, govorimo o prosječnom umirovljeniku. A to je otprilike za 1/3 više nego što na puko preživljavanje troši jedan prosječni njemački umirovljenik. I to je ovo što ste vi rekli, ti omjeri su uvijek, to je dvosmjerna cesta. Ne? Međutim, činjenica je, ne, da vi ako bitno uložite recimo u socijalnu infrastrukturu, ako ljudima date vrtiće, ako te vrtiće i lokalna
samouprava uz pomoć regionalna, primarno lokalna, a sad će to, ako Bog da, prepoznati možda i država, jel, pretvori u uglavnom besplatne, a u najmanju ruku besplatne, visoko subvencionirane, u najmanju ruku besplatne za drugo i treće odnosno dijete. Odnosno kroz porez, ja to volim reći. Ok, ako vi omogućite besplatni cjelodnevni boravak, ne, ako uopće omogućite cjelodnevni boravak, to je ovo što sam osobno jedva, bukvalno jedva batinom, natjerao da uđe u vladin program osobno. Rukama i nogama su se tome odupirale, sad je to ključni program Ministarstva obrazovanja. Povlačenje novca iz europskih fondova da bi se omogućilo cjelodnevno obrazovanje, što je ključno i zbog kvalitete, ali i zbog, dobro, činjenica i zbog je, roditelja, zbog činjenica standarda. Činjenica je da u Varaždinskoj županiji je samo jednosmjenska nastava, znam ne, ne, mi to. Mi to imamo. Vi to imate, ne, ali to većina Hrvatske nema. Da, ali sad je to program vlade, većina Hrvatske nema, ali je program vlade, ušlo je u naše prioritete prema Europi, dobili smo za to novac i u tom smjeru se ide, kao što je i ova priča sa kuhinjom. Ne, mi smo to imali od uvijek, ne, recimo i grad Varaždin, Varaždinska županija, u velikim razredima, sad to ide cijela Hrvatska pa se muči s tim da li ima kuhinja, da li ima kuharica, ali proces ide u tom smjeru. Drugim riječima, govorim zbog ovog odlaska ljudi iz Hrvatske. Ako vi pružite te vrste standarda ljudima i ako snažno država se pokrene u tom smjeru, onda plaća postaje bitno manje relevantna kategorija. Jasno, ma potpuno to jasno. To je potpuno jasno. Jasno je, da. I mi to bilježimo kod nas. Mi imamo relativno manji odlazak, a mi smo direktno na granici, ne? Pa jasno, ako ljudima zame poreze ili prireze, date usluge u biti koje idejno i plaćaju. Ja. Prostični Varaždinac treba 15 minuta do Slovenije, ne? Ja, jasno. Ili na granici da vas pitam nešto sad. Da, i da, recimo 3-4 sata do Austrije, ne? Dakle, čovjek bi očekivao da se cijela županija iselila u Sloveniju i Austriju, a nije baš tako. Da. Jednostavno je to dio ovog razgovora. Pratimo zadnjih dana priču sa gospođom Budak. Nije to prva zdravstvena priča koja izaziva niz reakcija. Ne odlaze ljudi samo radi novca, odlaze radi klime i tih usluga koje bi trebale biti dostupne, transparentne, s poštovanjem. Kako vi komentirate cijelu ovu priču? Pa, pokazuje se jedna razina potpunog nedostatka bilo kakve empatije u administraciji, pa čak do razine uvredljivog bezobrazluka, ove Beroševe izjave da on tu naslučuje, ne znam, neke druge motive. Žena se sukobljava sa smrću, ne? Žena u jednoj situaciji koja uopće nije crno-bijela, gdje se naravno očito vide i propusti našeg zdravstva, ili imate dva nalaza koja uopće ne ukazuju na malignost, ne? Ali ona je sama propustila utvrditi da fali i taj treći, recimo. Ne? Dakle, imate propuste i građanina, a i propuste sustava. Jedan. Dobro, zato bi trebao postojati jasan protokol. Naravno, i protokol sasvim sigurno i postoji. Pitanje da li se poštivao, očito se nije poštivao. Ali onda, u svakom slučaju, najmanju ruku, ono što treba napraviti, pokušati ispraviti grešku, u najmanju ruku korektno se ispričati, ne na ovaj zlonamjeran, agresivan, bezobrazan način od jednog dijela liječnika, imate i ovaj pristojni pristup, ali imate od jednog dijela pristup za koji se mislite, pa kako su ti ljudi uopće krenuli u liječničku struku, ne? Pa ti ljudi uopće nemaju obraza, a kamoli empatije i kamoli odnosa prema bolesnom oni čovjeku. Oni se žele, ne, na linč. Molim? Da, čuo da sam, da. A na šta bi se žena na samrti potencijalno trebala žaliti onda, ne? Dakle, propusti su očiti, sustav ne funkcionira, on je već 20 godina zrel za reforme, ova vlada te reforme napraviti neće. Ove gluposti koje slušamo da ćemo podržavljenjem bolnica napraviti rješenje, naravno već sam o tome i sa vama ovdje govorio, stvari su krajnje jednostavne. Ne? Već su bile državne pa nisu napravili ništa. Sad je ključni argument da stvaraju ogromne gubitke. Jednostavna analiza pokazuje da 3/4 tih gubitaka rade državne bolnice koje su već i sad pod upravljanjem države, dakle da znaju s njima upravljati, ne bi se to događalo. Treći argument, recimo, koji je ključan, recimo, naročito za sjever, je da su naši građani samo doprinosom i kreditima izgradili bolnice. Dakle, sama činjenica podržavljenja
vam pokazuje da ovdje niko ne zna uopće komu glavu nosi, da se ti osuđuješ kao država podržavati nešto što su građani, recimo Varaždinske županije i Međimurske, baš konkretno, da, izgradili... samo doprinosom, svojim novcem, ne, u zadnjih 43 godine, ne, nikada ništa nije napravljeno, ništa, ni jedan kamen državnim novcem u Općoj bolnici Varaždin. Dakle, mi uopće ne razumijemo sustav, ne znamo kako ga popraviti, ne želimo ga popravljati, ali recimo kad se događaju ovakve greške koje su neupitne, reagiramo na jedan način koji je blago rečeno neljudski. Evo tako. Znate što mene muči? Vi i ja često razgovaramo o tome o koliko dignuti plaće, možemo pričati, ne znam, smanjiti poreze na rad, dignuti... Dakle, to su te tehničke stvari koje sigurno poboljšavaju kvalitetu života. Svi to znaju, opterećemo rada nekako tako. Tako je, ali mislim, empatija i dobra komunikacija nemaju veze s novcem. I na tom tragu, kad pričamo o odlasku ljudi, rečenica gospodina Pleštine je bila u jednom trenutku: ako ste izgubili povjerenje u hrvatski zdravstveni sustav, liječite se van Hrvatske, a ne na teret HZZO. Ta rečenica u ljudima izaziva reakciju. Ovo kad pričamo o tome da netko kaže, ma znate što, da, idem van i moja obitelj ide sam. Pa mi znamo, pa na kraju krajeva i sva istraživanja to potvrđuju. Ne postoji ni jedno istraživanje koje znači? Govori ne možemo drugče. Preispitivati sustav. Dakle, idemo na ekonomiju, uplaćujemo. Dakle, imamo pravo na liječenje, zar ne? To plaćamo mi i niko drugi. Ne? Smijemo li to preispitivati? Ili da ili ne? Da, mislim, ne znam. Ne evo. Samo da smijemo, nego mi to mislim, i moramo. Mislim, niste vi niti prava adresa za to, ali... Ne, mi to sasvim sigurno moramo. Ja sam kao građan, kao i vi. Da. Da, to bi trebalo pitati njega, naravno. To gledam i promatram i osjećam, ne? I nema nikakvog spora o tome, ne? Da mi to i smijemo i moramo. Mislim, to je naša i na kraju i odgovornost i dužnost. Jer sve se svodi, ako ti se ne sviđa i nešto ćeš reći u bilo kojem segmentu. Ali to sam htio reći, da postoje cijeli niz ispitivanja, ne hrvatskih, nego europskih i Ujedinjenih nacija, koji jasno govore da najveći uzrok, ključni, temeljni razlog odlaska ljudi iz ove zemlje nije materijalan. Na prvi pogled to izgleda čudno, ali nije zato tako. Zato sam i vratila tu priču. Ljudi osjećaju da je ovo nepravedna država, ovo osjećaju da je ovo nije država prava, osjećaju da je ovo država u kojoj dolazi do snažne socijalne diferencijacije. Dakle, sve to ljudi, čak i kad ne čitaju podatke, ne, oni koji čitaju podatke to mogu lako prepoznati iz podataka. Međutim, to ljudi osjećaju iz kičmene mozgine, oni to osjećaju i zato iz ove zemlje odlaze. Ne? A kako to promijeniti? To je pitanje. Kako taj dio promijeniti? Apsolutno, politika je ključni faktor. Nije ni društvo u cjelini nevažno, ne? Mislim, organizacija civilnog društva, ponašanje građana, odgovornost građana, ne? Ta spremnost građana da se preda, ne? Sve više i više, jel? Ali politika je odgovorna. I naravno oni koji su vlast su najodgovorniji, naravno onaj ko vodi tu vlast i tu politiku, a to je Plenković, ne može pobjeći odgovornost. Točka, ne? To je, on je jednostavno najodgovorniji, a dalje po redu. Ne? Da. Narodne obveznice, aktualna tema, posebno da. Ovaj tjedan. Pričali smo, također smo jesmo. Već nešto o tome pričali. Čini mi se da se to svodi na, ako imate novca i to viška novca, nije loše to tamo staviti, a puno građana, znate što kaže gospodine Čačić, pa ja nemam. Znači, nemam viška novca i potpuno mi je sve jedno kad me pitate hoću li uložiti u nekretnine ili u obveznice ili držati na banci, jel što? Jel i onako ga nema. I onako ga nema. Da, i tako na mojih 1000 euro neće biti ništa, niti za dvije pive, ne? Ovoga, mislim, u cijeloj toj priči. A da ne govorim da bi trebalo, koliko sam shvatila, uložiti puno veća sredstva da bi se eventualno... Ne, dobro, ponovno, stvari su krajnje jednostavne. Ta cijela priča ponovno pokazuje koliko ova vlada i na ovakvim projektima radi neprofesionalno, aljkavo. A pohvalili ste ideju? Ma ne da sam pohvalio, pa to je odlična ideja, ne? To je ideja koja je nužna već 20-30 godina, ne? To je nužna koja, naravno, kad nije napravljena pred 10 godina, najbolji trenutak je danas, ne? A što je aljkavo? Naravno, cijeli niz razloga, ne? Prvo, naravno, građani u prosjeku novca nemaju. Nemaju. Ali to je samo u prosjeku. Mi imamo preko 30 milijardi eura na računima kao građani u cjelini. Druga stvar, kako je to raspoređeno? Na razne načine, samo da znate. Recimo, 3/4 tog novca je vezano na Zagreb i Jadran. Sve ostalo u Hrvatskoj
nije, je 17% kontinentalne županije od sveg novca. Dakle, tri puta je veća štednja per capita, recimo Istre, Splita, Dubrovnika u odnosu na sjever Hrvatske. Tri puta. Prosječno ovo imaju 100.000, 90 do 100, ovisi Istra 107, ne? A sjever, ne znam, Slavonija recimo 29-30.000, ali tako su i ove županije, Međimurska i Varaždinska, to puno niže. Ali to je u prosjeku. U tome neki imaju milijone, a neki naravno nemaju ništa. Međutim, ogroman novac je tu. Taj novac do sada je stajao kao neiskorišten investicijski kapital za ovu državu. Što je suludo, ne? Daj šansu, bez obzira šta je struktura vlasnika tog novca, daj šansu da naš novac, naših građana ovdje bude upotrebljen za financiranje država i države ili državnih projekata ili zašto se država odluči, da ti ljudi barem djelomično nadoknade inflaciju, jer ta kamatna stopa, recimo sad 3,25, ona ne može nadoknaditi inflaciju, ne? Očito. Potpuno jasno, ona se isplaćuje na godinu dana, svake godine po 3,25. Inflacija će tokom dvije godine biti otprilike 50% veća od toga. Dakle, niti inflacija neće biti nadoknađena. Ali je činjenica da nama 30 milijardi eura stoji sa kamatnim stopama 0,2. Razumijete? Dakle, razumijem. Banke da, ali uopće, treba reći istinu. Dakle, to se hrvatske dakle, banke ne postoje. Na dio građana sve, koji ima viška novca. Sve naše banke, osim potpuno nebeznačajnog postotka, su strane banke. Dakle, sav taj kapital koji sad leži se koristi za nekom drugom i za nešto drugo. Kamata koja plaćaju i na dosadašnje obveznice koje hrvatska država plaća, ta kamata, naravno, se koristi u nekim drugim zemljama, ne nekim drugim tržištima. Sad ova kamata koja će biti plaćena našim građanima na ove obveznice će biti korištena na hrvatskom tržištu. Dakle, postoji cijeli niz razloga. Najvažnije u toj cijeloj priči, ne? A to više niko se ne sjeća, nažalost, ali trebao bi se sjetiti, ne? Da ta praksa je nekad bila, recimo, 71. Narodne obveznice, narodni zajam za autocestu Zagreb-Split. Ja sam ga uplatio, ne? Veliki broj hrvatskih građana ga plati, uglavnom razine jedne plaće. I one bezočne naše glupe politikantske laži koje smo poslije slušali, i sad možete to naći na stranicama HAC-a, da se nije smjelo poslije pitati gdje je taj novac. Ne samo da se smjelo pitati, nego sam ja najnormalnije naplatio svoje obveznice, jer sam ih imao u Deutschmarki. Mogao si naravno svoju plaću dati kao zajam u Deutschmark i dobro na tome zaradio kao i svi drugi. Privredna banka Zagreb i meni kupone normalno isplatila, dakle za vrijeme Jugoslavije. Ne? Dakle, program takav postoje, ne sjećaju se ljudi, ali tada je u crkvama. Po uputstvu Frane Franjića su se držale propovjedi u kojima se upisivalo za vrijeme Jugoslavije za zajam za autocestu Zagreb, dakle crkve su držale propovjede. Da, jasno je što govorite. Kažem, ne, samo jasna, hoću da. Reći da se stvarila jedna atmosfera. Vi sad imate Olega Butkovića koji je veličito, ja ne bi ja, jel? Da. Potpredsjednik vlade za gospodarstvo. Imate, da, kažu da ne imate ljudi... ministra financija koji veli pitaću ženu, ne? A on je osmislio program, pametan program. Ne, rekao da se mora usuglasiti. Ne znam, okej. Okay. Dobro, ne mislim ništa loše, nego hoću reći. Da. I na kraju je Plenković koji je ipak tamo, mislim, sa najviše sluha šta je to politika, rekao ću te upisat ću, treba, to je dobro, ne? Ali umjesto da se stvori jedna atmosfera, mi hoćemo, mi imamo viziju. Mi želimo, recimo, kad nas već INA ucijenjuje, a ucijenjuje, i ne želi prihvatiti već dodijeljena sredstva za izgradnju biorafinerije Sisak, 300 milijuna eura, jer je došlo do poskupljenja cijena, ne? I tu imamo iz MPO, imamo čak i mogućnost da povučemo sredstva. Pa hrvatska država bi mogla reći, mi ćemo uložiti u rafineriju Sisak, napraviti alternaciju INI, staviti pritisak na MOL i kod prodaje INE, građani Hrvatske, uložite u obveznice, time ne samo da ćete dobro proći, anulirati djelomično bar inflaciju, nego ćete dati mogućnost da ova država pokrene neke stvari. Ali nema vizije, nema snage, nema pameti, nema energije. Postoji jedna parazitska, jadna politika. Gospodine Čačić, hvala na gostovanju. Hvala vama.